E, snaha sam, živim u šta god napravim, krivo je. I tako dalje. E, u svakom slučaju jedno duže pitanje e, od jedne naše sestre koja je udata živi u zajednici, ako uradi ovako, što si uradila, ako ne uradi što nisi uradila. To su standardni, klasični problemi e, za mene lično, e, imaju tu dva rješenja. Prvo rješenje je da treba muž i žena da imaju zajednički stav i zajedničku strategiju da pokušaju se odijeliti i ne živjeti u zajednici. Nekim ljudima to teško pada, ali pravo ove naši majki i naši sestre jeste da živi odvojno. Da živi sa svojim čovjekom i onda, što bih rekao, sa njim će naći zajednički jezik, ali kada se živi u zajednici, nažalost... Nažalost, naš mentalitet je još takav da žena kada dođe, ona se smatra tuinkom i ona je kriva za sve što se desilo i kriva i za sve što se nije desilo. Ona je uvijek kriva, tako da prvo rješenje je da se pokuša, znači rješenje da ne žive zajedno. Ako već žive zajedno, onda muž igra veliku ulogu u datom momentu u odbrani svoje supruge i druga stvar, ta snaha treba da malo uključi opciju ignorisanja. Kažu, što, što, si to uradila? Neću više. Što nisi to ura... Evo sad ću uradit, na jedno uho ušlo, na drugo izišlo. ako se osoba bude sikirala, kad joj kažu što si, pa sikira, ako kažu što nisi sikirancija, već to treba uzeti zdravo za gotovo, treba znači malo uključiti opciju ignorisanja. Podal znači onako malo u žargonu kazano pravite se malo mutav, ne vidim, ne razumijem, ne kontam, lijevo, lijevo, desno, desno, što si lijevo? Rekli ste mi lijevo, pa trebaš desno. Idemo desno, znači jednostavno sa tim e, našim starim ljudima drugačije ne može. Znači čovjek treba jednostavno e, u protivnom ili će oboljeti, ili će pokvariti svoj brak, ili će znači e, biti e, izložen različitim psihičkim pritis koje možda neće moći izdržati, a ovako, znači jednostavno, malo ignorisanje, praviti se malo mutav, u redu, kriv sam, evo neću više, što nisi, evo sad ću i mirna i mirna Bosna.